Vrhunarodno pitanje i milion ljudi jedan može imati mjeru, ali nema veze. Pi umjereno. Ko će pit umjereno je? Evo, umjereno pi. Ubijem se od alkohola. Održem ovdje da curi sve dole. Da mogu, da je samo protok ovdje. I još je to prihvatljivo društveno. Mi se juče napili. E, ubili se od alkohola. E, šta smo radili? Pijani. E, mi smo se valjali po blatu. Mi smo koze silovali. Čovječe, šta smo radili? I to je, ti si kao faca, znaš kao, mi smo se razbili jučer, e, ti, našli smo se nas, pa, čuj, ti, e, ak nije bilo 15 botelja, e, u pol sata, čovječe, 20, čuj, e, 50 botelja, čuješ, e, čuješ, još laže, đubre, da ispunim veća faca, 50 botelja, ja? Miro, ko još bio? Kumić. Kumić je bi... Kumić i Škoro. Ne, i Srećko je bi, i Srećko. I Srećko, da. I on je bio. Ali, e, 50 botelja smo popili, čoveče, u sat vremena. Još poslije odemo kod njega, još 5 litara. Šta je? To je samo prihvaćena društvena norma ponašanja. Niko ne govori da je to normalno. Nego je to kao pitanje mjere. Onda vidiš djecu od 13 godina, piva od 5 litara ispred dućana.